Marija Valtorta Evanđelje kako mi je bilo objavljeno Druga godina javnog djelovanja Svezak 3. dio 1. 43. poglavlje Isus u Magdali Drugi susret s Magdalenom Cjelokupan apostolski zbor je oko Isusa Sjedeći na travi u hladovini jedne skupine stabala kraj potoka Svi jedu kruh i sir i piju bistru vodu iz potoka prašne sandale kažu da je već mnogo puta prevaljeno i možda učenici ne bi tražili drugo nego počivati u visokoj i svježoj travi ali neumorni putnik ne misli tako čim ocijeni da je najtoplije vrijeme prošlo ustaje izlazi na cestu i gleda zatim se okrene i kaže hajdemo jednostavno kad su došli na raskršće, bolje na križanje, jer se na tom mjestu sastaju četiri prašne ceste, Isus odlučno krene u onom koja ide u sjeveroistočnom smjeru. Vraćamo li se u Kafarnaum? pita Petar. Isus odgovara: Ne. Jedino ne. Dakle u Tiberijadu navaljuje Petar koji hoće znati niti to ali ova cesta vodi Galilejskom moru, a ondje je Tiberijada i Kafarnaum. A ondje je i Magdala, kaže Isus poluozbiljna lica da umiri Petrovu znati želju. Magdala, ah! Petar je ponešto sablažnjen, što mi pobuđuje misao da je taj grad na lošem glasu. U Magdalu, da, u Magdalu, Držiš li da si previše čestit, te bi mogao ući u nju? Petre, Petre, iz ljubavi prema meni morat ćeš ulaziti ne u gradove uživanja, nego u prave javne kuće. Krist nije došao da spasi spašene, nego da spasi izgubljene. A ti ćeš radi toga biti stijena, a ne šimun ili kefa. Bojiš li se da ćeš se okužiti? ne ni oni vidiš li? i pokazuje na vrlo mladog ivana ni on neće zbog toga imati štete on ne jer neće kao što nećeš ti kao što neće tvoj brat ni ivanov brat kao što nitko od vas za sada neće dok čovjek neće ne događa se zlo ali treba ne htjeti odlučno i ustrajno Odlučnost i ustrajnost dobivaju se od oca ako molimo s iskrenim nakanama. Kasnije nećete svi znati tako moliti. Što kažeš, Juda, ne pouzdavaj se previše u samog sebe. Ja koji sam Krist, ustrajno molim kako bi imao snage protiv Sotone. Zar si ti veći od mene? Oholost je pukotina kroz koju Sotona prodire budi budan i ponizan juda. Mateju, ti koji vrlo dobro poznaš ovo mjesto, reci mi, je li bolje ući ovom cestom ili ima neka druga? Prema tome kamo hoćeš, učitelju. Ako želiš ići u Magdalu ribara i siromaha, ovo je put. Odavle se ulazi u pučko predgrađe, ali ne vjerujem, kažem zato da ti dam opširan odgovor, ali ako želiš ići tamo gdje su bogati, onda nakon stotinu metara treba ostaviti ovaj put i krenuti drugim, jer bogate kuće su gotovo na ovoj razini pa se treba vratiti natrag. Vratit ćemo se natrag jer hoću ići u bogatašku Magdalu. Što si rekao, Juda? Ništa, učitelju, već dva put me to pitaš u kratko vrijeme, ali ja nisam ni jednom govorio. U ustima ne, ali si mrmljajući govorio sa svojim srcem mrmljao si sa svojim gostom, sa srcem. Nije nužno imati neko drugo stvorenje za sugovornika da bi čovjek govorio. Mnogo riječi kažemo mi sebi, ali ne treba mrmljati ili ogovarati ni s vlastitim ja. Skupina sad hoda šuteći. Cesta, glavna prometnica, postaje gradska s pločnikom od kamenja širokog četvorni pedalj kuće su sve bogatije i ljepše u bujnim i rastvjetanim vrtovima i perivojima. Imam dojam da je otmjena Magdala za Palestince neka vrsta mjesta zabave, kao neki gradići naših Lombardskih jezera. S bogatim Palestincima pomješani su Rimljani, koji su sigurno došli iz drugih mjesta, iz Tiberijade ili Cezareje, gdje je sigurno oko namjesnika bilo činovnika i trgovaca da izvoze u Rim najljepše stvari koje je proizvela palestinska kolonija. Isus ide naprijed, sigurno kao da zna kamo treba ići. Ide uzduž jezera uz čiju obalu su kuće sa svojim perivojima, okrenute prema njemu. Velik zbor plačnih glasova dopire iz jednog bogatog stana. Glasovi ženski i dječji, jedan vrlo tanak glas koji viče Sinko, sinko! Isus se okrene i gleda svoje apostole. Juda stupi naprijed. Ne ti, zapovjeda Isus, ti Mateju, idi i pitaj. Svađa učitelju, jedan čovjek je na umoru, jedan judejac. Ranitelj je pobjegao, bio je rimljanin. Dotrčala je su žena, majka i malena dječica, ali umire. Hajdemo. Učitelju, učitelju, slučaj se dogodio u kući jedne žene koja nije supruga. Hajdemo. Uđu kroz otvorena vrata u široko i dugo predsoblje koje gleda na lijepi perivoj. Čini se da je kuća odjeljena od tog svojevrsnog peristila, nadkrivenog i bogatog zelenim biljkama u vazama, kipovima i predmetima od drvenog mozaika. Neka mješavina dvorane i vrtlarskog staklenika u jednoj sobi, čija su vrata širom otvorena prema predsoblju, nalaze se žene koje plaču. Isus ulazi bez oklijevanja, ali ne upućuje svoj uobičajeni pozdrav. Među muškarcima koji su nazočni nalazi se jedan trgovac koji pozna Isusa, jer čim ga ugleda, kaže Rabi iz Nazareta i pozdravi ga s poštovanjem. Što se dogodilo Josipe? Učitelju, Udarac bodežom u srce, umire. Zašto? Jedna sjeda i raščešljana žena ustane, klečala je kraj umirućega kome je pridržavala jednu već nepokretnu ruku i s pogledom luđakinje vrišti, zbog one, zbog one, zaludila mi ga je. Za njega više nije postojala majka, ni supruga, ni djeca. Pa kao te se mora domoći sotono, Isus podiže oči sljedeći ruku koja dršćući optužuje i vidi u kutu u zazid tamno crvene boje Mariju Magdaleno, izazovniju no ikada. Obučenu, kazala bih, ni što od polovine tijela. Iznad pasa je polugola, u nekakvoj mrežici šesterokutnih očica od oblih komadića, koji su čini mi se sitni biseri. Ali u polu mraku je, pa je ne vidim dobro. Isus opet spušta oči. Marija ošinuta ravnodušnošću uspravi se dok je prije bila kao klonula i hini nehaj. Ženo, kaže Isus majci, ne proklinji. Odgovori, zašto je tvoj sin bio u ovoj kući? Rekla sam ti, jer ga je ona zaludila, ona. Mir. I on je dakle bio u grijehu jer je bio preljubnik i nedostojan otac ovih nevnih zaslužuje dakle svoju kaznu. Ni u ovom, ni u drugom životu nema milosrđa za onoga koji se ne kaje. Ali mi je žao tebe, ženo, i ovih nevinih. Je li daleko tvoja kuća? Oko stotinu metara. Dignite ga i nosite onamo. Nije moguće učitelju, kaže trgovac Josip. Ne izdisaju je, učini što kažem. Podvukli su jednu dasku pod tijelo umirućega i skupina polako izlazi. Prijeđe preko ceste i ulazi u jedan sjenoviti perivoj. Žene nastavljaju s bučnim plačem. Čim je došao u perivoj, Isus se obraća majici. Možeš li oprostiti? Ako ti oprostiš, Bog oprašta. Treba umiriti srce da bismo postigli milost. On je sagriješio još će griješiti za njega bi bilo bolje da umre jer živeći opet će pasti u grijeh a morat će odgovarati i za nezahvalnost prema bogu koji ga spasava ali biste ti i ovi nevini i pokazuje suprugu i djecu pali u očaj ja sam došao da spasim a ne da pogubim čovječe kažem ti ustani i ozdravi čovjek se vrati u život i otvori oči, vidi majku, djecu, ženu, spusti glavu postiđen. Sine, sine, kaže majka, bio bi mrtav da te on nije spasio, dođi k sebi, ne luduj zbog jedne. Isus prekine staricu. Šuti ženo, iskazuj milosrđe koje ti je iskazano. Tvoja kuća je posvećena čudom koje je uvijek znak Božje prisutnosti. Zbog toga ga nisam mogao učiniti ondje gdje je bio grijeh. Barem ti zna i takvom je čuvati, ako on to i ne bude znao. Sad ga njegujte, pravo je da nešto malo i trpi. Budi dobra ženo, i ti, i vi maleni, zbogom. Isus je položio ruke na glave dviju žena i malenih. Zatim izlazi prolazeći ispred Magdalene, koja je slijedila skupinu do ruba ceste i ostala nagnuta leđima na jedno stablo. Isus uspori korak nauko zato da pričeka učenike, ali vjerujem da to čini zato da Mariji da priliku te ona da kakav znak, ali ga ona ne daje. Učenici stignu Isusa, a Petar se ne može suzdržati da Mariji nerekne kroz zube jedan prikladan pridjevak. Ona, želeći hiniti nehaj, prasne u grohotan smijeh vrlo bijednog triumfa. Ali Isus je čuo Petrovu riječ i okrene se strog. Petre, ja ne vrijeđam, ne vrijeđam. Moli za grešnike, ništa drugo. Marija prekine treperenje svojeg smijeha, prigne glavu i pobjegne poput gazele prema svojoj kući.